Ako ste radili renoviranje dnevne sobe kao ja, drugim riječima, ofarbali ste zidove, znači nova boja, stavili ste nove tapete, stavili ste novi namještaj u dnevnoj sobi, stavili ste nove zavjese, novi luster i taman kad mislite da ste sve završili i sve napravili. I onda naravno nije sve gotovo, bez obzira što mislite da ste sve napravili kako treba. Međutim, ovaj stol nema ovu dekoraciju zato što mi želimo da ima takvu dekoraciju, nego zato što u stvari sakriva nešto. I naravno da možemo naći stol koji nama odgovara, znači koji će odgovarati u dizajn koji smo zamislili. Međutim, postoji još jedno rješenje koje većina ljudi jednostavno ne koristi. Sve koji misle da je IKEA stol može se odozdo zašarafiti daska, a ne zalijepiti, ovo nije daska, ovo je papir. Apsolutno ništa ne drži. Znači imate samo prvi sloj i to je to. I naravno, idemo ga sad sastaviti u prvobitni oblik. Ako je neko obratio pažnju, tijekom videa nismo koristili uopće puno alata. Radi se o sljedećem. Treba će vam jedan pištolj za kartuše, treba će vam jedan Polimax Hi-Tech Express od Bizona i mi u našoj situaciji nismo koristili stege, što ne mora znači da ćete vi trebati stege, mi smo u stvari samo pokušali ispraviti ovu donju dasku. A u osnovi ne trebaju vam stege jer težina samih dasaka odradit će ovaj cijeli posao. Drugim riječima, kako budete slagali jedno na drugo da se zalijepi, dobit ćete taman težinu da to stisne kako treba. A ja mislim da konačni rezultat govori sam za sebe. Jedan brzi kratki savjet za kraj. Ako želite ovo raditi sami i niste sigurni da će boja odgovarati boji koju vi imate već sa postojećim namještajem, pitajte dečke koji prodaju Verale da vam daju uzorak. Vrlo često ga oni imaju izrezanog, kao ovaj moj, i daće vam taj uzorak i možete normalno prisloniti uz nekakav materijal i vidjeti da li je to, da li se to poklapa s onim što vi imate. Evo ga, to je bilo sve za kraj. Hvala svima što ste odgledali do kraja. Doviđenja, vidimo se u sljedećoj epizodi.